Gospodine Kovač, u ovom trenutku, dakle, u više izjava zapravo koje su danas dane, se apostrofiralo ovo što kaže kolega Vukov-Colić, da Hrvatska može biti sidor na Balkanu i tako dalje. Možemo li na koji način iskoristiti tu ponudu velikih svjetskih igrača da budemo neko sidro? Ba ne bih rekao da se tu radi u ponudi. Mislim da se tu radi o tome što je rekao gospodin ministar Granić, da je Hrvatska svjesna da mora igrati aktivnu ulogu i zasluga predsjednice da je sa kolegom Pahorom nastavila ovaj proces voditi. I vrlo je važno da je potpredsjednik SAD-a došao danas u Zagreb. Amerika se nije vratila nikako na jugoistok Europe, ona cijelo vrijeme prisutna. Međutim, sada je na nama da ovu konferenciju koja je znakovita, koja je važna, da joj damo svakodnevnim radom, mukotrpnim radom, da im damo puno života. A što da bi, nastavimo. Čime bi to moglo rezultirati? Ja mislim da je sad važno da Amerika, vidjet ćemo sutra i tisak u SAD-u, vidjet ćemo koliko će biti i pozornosti poklonjeno ovoj konferenciji. Važno je da mi, da naša diplomacija, nakon što se formira nova vlada, nadamo se da ćemo biti u toj novoj vladi, mislim na HDZ, da ćemo dobiti jasne smjernice koje ćemo davati isto tako i hrvatskoj diplomaciji, da mukotrpno radimo, da osvještavamo i svoje kolege u EU da bez SAD-a neće biti efikasnog rješenja konkretno za Bosnu i Hercegovinu. Znači mi moramo, postati američki igrač? Ne, samo to da mi moramo, mislim tu na kolegu u Sloveniji, na nas u Hrvatskoj, mi imamo šansu dati pravi doprinos. Ono što je važno, gospodin Granić je kao ministar puno radio na Daytonskom sporazumu. Meni je malo žao svima nama koji sjećamo tih dana, rekao bih ponosa i slave i na vojnom planu, na diplomatskom planu, na političkom planu, da nismo znali iskoristiti 20 godina Daytona. Mi smo trebali u Republici Hrvatskoj imati jednu konferenciju ili sa kolegama iz Bosne i Hercegovine uključiti i kolege iz Srbije 20 godina Daytona. Dayton je prekretnica, Dayton je postao moguć zbog Republike Hrvatske, zbog vojnih pobjeda, zbog hrvatske diplomacije i sad treba stvoriti jedan momentum. Mi moramo sada pokušati iskoristiti dolazak gospodina Bidena i Amerikancima svakodnevno objašnjavati da bez njih neće biti moguće reorganizirati Bosnu i Hercegovinu da bude jedna efikasna država. Otvorit ćemo i to pitanje večeras. Ne, to je bilo važno.